Prvi klizači okušali su se na ledu danas otvorenog riječkog klizališta. Inače ne dolazim baš u Rijeku, obično kližem po Opatiji, ali svaki dan sam na ledu, svaki dan. Već nekih 5 godina. Kako ti se sviđa riječko klizalište? Riječko klizalište je super, puno je veće od Opatijskoga, stane više ljudi i stvarno zanimljivo iskustvo. Meni se sviđa, inače sam i tu u Delnicama, ali kao prvi put ove godine, tako da je super. Sezona klizanja trajati će do 15. siječnja. Svaki dan radni od 16 sati do 22 sata je za građanstvo. Vikendom, znači subotom, nedjeljom i praznikom od 10 do 22. Sve pod epidemiološkim mjerama. Koji potrebne nisu potrebne, znači dolaze djeca sa maskama i zapravo svi dolaze tu sa maskama u ovaj unutarnji dio, znači do garderobe. Nakon garderobe mogu 50 ljudi klizati na ledu i nije potrebno imati na ledu maskice. Sva djeca s područja grada Rijeke moći će kao i do sadašnjih godina tijekom zimskih praznika besplatno pohađati školu klizanja organizaciji Doma mladih. Za sve informacije treba se javiti gore u Dom mladih, online možete se javiti i za vrijeme dok još uvijek traje škola bit će organizirano klizanje osnovnih škola grada Rijeke u organizaciji grada, znači u jutarnjim terminima. Najstarije riječko klizalište tradicije božićnih i novogodišnjih blagdana u Rijeci. Upravo su se na njemu mnoge generacije prvi put okušale na ledu. Ovdje sam naučio klizati, ovdje svaki dan klizim. I tu mi je najdraže, najveće, najbolje. Cijena sata klizanja iznosi 20 kuna, a cijena najma klizaljki je 10 kuna.